večer i dobrodošli na još jedan festival Raspjevanu mladost Imotske krajine. Već drugu godinu za redom naš marljivi organizator Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Imotski uz nesebičnu potporu pokroviteljstva Radio Postaje Imotski daje na neki način šansu svim mladim izvođačima, svim mladim pjevačima da na neki način postanu možda i male zvijezde, da osiguraju sebe lijepu budućnost, sretniju budućnost, ljepšu budućnost, možda kao i neki veliki hitmakeri za nekih 10-15 godina. I večeras smo tu, svi skupa, ima vas zaista mnogo. Prije no što krenemo na posao, ja ću samo napomenuti, večeras WC ne postoji, zaboravite na njega, što je bilo, bilo je. Vrata su jednostavno zatvorena, nije naša krivnja, neki su to uzurpirali, pa ne možete ići u WC. Stoga, molim vas, budite pozorni, saberite se, strpite se, neće ovo se dugo trajati. A sad mi je veliko zadovoljstvo predstaviti Tajanu, koja je večeras prvi put ulozi voditeljice. Pozdravite! Hvala vam lijepa! Večeras ovdje da zajedno potražimo najboljeg mladog pjevača, a možda i buduću veliku zvijezdu. Svakako da nam zadatak neće biti ni malo jednostavno. Svi mladi pjevači, njih 20-ak, prošli su strašne audicije, strašne probe, razno-razna maltretiranja da bi večeras bili ovdje. Večeras ćemo upoznati Imotske Severine, Maje Blagdan, Ali Thompsona, Zorana Jelenkovića, Prljavo kazalište i ostale. A u odabiru onih jasno najboljih uz vaše glasove pomoći će nam i stručni ocjenjivački sud. I odmah predstavimo stručni ocjenjivački sud, čovjek koji je na čelu tog našeg žirija, ravnatelj, voditelj žirija, gospodin Ante Vujević Đigo, znate ga se. Zatim član žirija, voditelj ranate ženske klape Varušanke, Ivan Pivo Bekavac. Tu je Anđelko Nikolić iz grupe Kako tako, inače student glazbe. Tu je i moja malenkost, a tu je i glavna zvijezda večeri, Siniša Cmrk, Turbo Liman Show. Večerašnju feštu glazbe. Grupa Kako tako. Molim veliki pljesak za njih. I dok se ovim malo namjeste, ja ću ponoviti da i večeras imamo znači 20-ak mladih izvođača. Molim vas, nemojte zaokruživati više imena na glasačkim listićima, već samo jednom. A sad krenimo na posao. Probija let Ivana Kujundžić sa Severininom pjesmom Bože moj, okuražite jednim velikim pjesmom. Thank you.
pjeva opet Severininu Dalmatinku.
Zajednica na hrvatskom natjecanju za pjesmu Eurovizije. Thank you.
pjesma Anela Mila spjeva za jednu noć života. Thank you.
Brazila.
Nikita, a večeras će nam je otpjevati Petra Mostavčić. Thank you.
već Tonkica Mrkonjić. Thank you.
crnom. Nisi ti više crno vino, otpjevat će Mirko Divić. Thank you.
večeras, a to je Drugo ime ljubavi i Marina Kukavica. Yeah.
poštovani gledatelji nazočni, saslušali smo svih 21 pjesmu u večerašnjem izboru raspivane mladosti Imotske krajine. Molim vas, sada budite toliko ljubazni i našim simpatičnim hostesama, dodijelite vaše glasačke kupone. Ja se nadam da ste okružili samo jedno ime, jer bilo koje drugi način glasovanja neće biti pravilan, odnosno proći će nezapaženo. Stručni ocjenjivački sud kojim je predsjedao gospodin Ante Vujević i Čigo, kojega će ja pozvati da prvu večerašnju nagradu, jednostavno je morao dodijeliti jednu specijalnu nagradu stručnog žirija u vrijednosti 100 njemačkih maraka, da je Svjetska banka poslovna jedinica Imotski, a ja ću zamoliti Tajanu da pročita ime kome pripada ta nagrada. Specijalna nagrada stručnog žirija pripada Tonkici Mrkonjić! Evo, Tonkica će dobiti svoju kuvertu, Tonkice neće špjevati. Pjevat će samo prvoplasiran jer malo kasnimo s vremenom. Ja ću zamoliti Tajanu da da Tonkici kuvertu, a tu je i naš gospodin ravnatelj koji će dati ja veliki lijepi pokret. Tonkice, nemoj pare zaboraviti, lako je za ciče. Sada ćete saznati kome je stručni ocjenjivački sud dodijelio najviše glasova, odnosno ko je po stručnom ocjenjivačkom sudu bio večeras najbolji. To je prva nagrada žirija u vrijednosti 200 maraka, da je ih Privredna banka Zagreb. Ona pripada Petri Mostačić. Ovu ćemo pjesmu poslušati, Petra dođi po medu. Meni ne treba. Ona je presretna da bi medu pokupila. Petra, medo. I nemoj plakati. I cvijeće. I tek sad pjesma, molim vas, nagradite Petru, pa što vam?
je pobjednica po stručnom žiriju festivala Raspjevana mladost Imotske krajine. A mi idemo dalje. Publika vas, ja mislim jednom 500-600 ovdje u dvorani Kina Sloboda ili po novom, u Domu kulture, daje tri nagrade večeras. Ja ću otvoriti ovu magičnu kuverticu sa mačićima i evo što stoji treća nagrada. Samo da znate. To je nagradni kupon bon u vrijednosti 400 kuna iz ekskluzivnog programa američkog dječjeg džinsa Osh Koš. Sponzor je Bambino Baby Shop, Imotski kralja Zvonimira 18. A sad će Tajana reći kome pripada treća nagrada publike. Treća nagrada publike pripada Aneli Đerek! Sjajno. Ona je dobila dvije nagrade večeras. A ne, dobila je na jednu. Dobila je prije od tebe, crvenu kutiju. Eto, vidiš. Okay. Kao najmlađa. Ok, Anela, hvala ti. Idemo dalje. Drugo mjesto po vašim glasovima, draga publiko. Croatia banka, 200 njemačkih maraka. Pripada kome, Dajana? Mustapiš Danijeli. I kovertu Daniela, Daniela, novce, novce. I sad trenutak koji ste dugo čekali. Vi ste tako odlučili, jednostavno vi ste tako htjeli, pa onda samo je to i tako. Prije toga ja ću morati reći nešto što će vam otkriti, možda jedan dio ove večerašnje fešte. To je da Siniša poziva sve muške pjevače u Turbo Lima Show. Znači, evo otkriću vam, muškarac nije večeras pobjednik. Prvu nagradu publike, poklon bon butika Giuseppe u vrijednosti 1000 kuna, osvaja? Osvaja! Znam da nešto moju tajnu i od... Marina Kukavica! Marina Kukavica! Razumljivo, Marinu ćemo čuti još jednom poslušati ti drugo ime ljubavi. Vi ste tako odlučili. Nije sudbina.
Nikde zbog starijih, volimo vas svi skupa.